Što je poja sa stomijom? Poja za nošenje je medicinski uređaj dizajniran zadržanje vrećice za kolostomiju uz tijelo. Iako nije potrebno koristiti torbu za ostomi, poja za zatezanje pravilno učvršćuje torbu tijekom tjelesne aktivnosti, što je plus za pacijente koji žele zadržati aktivan životni stil. Kao što pojasevi dolaze u mnogim oblicima i veličinama, pacijent može trebati probati više od jednog prije nego što nađe najbolji pojas. Nakon kolostomije, pacijent mora koristiti torbu za kolostomiju kako bi uklonio čvrsti otpad iz tijela. Ova vreća leži na trbuhu i pričvršćena je na tijelo ljepilom koje okružuje mjesto stoma. Ovaj je sustav prikladan za sjedeće aktivnosti kao što je rad na stolu, no tijekom fizičke aktivnosti postoji i mogućnost da se kolostomija olebavi i odvoje. Poznato je da se to događa pacijentima koji se bace i okreću za vrijeme spavanja. Dakle, pojazastom je dodatni sloj zaštite koji omogućava pacijentima da obavljaju veći raspon aktivnosti bez straha od neugodnih nesreća. Prvi trakovi za ostomiju, koji su još uvijek komercijalno dostupni, su jednostavne elastične trake promjera 1 do 2 inča, 2,54 do 5,08 cm, koje se protežu preko trbuha, držeći donji dio kolostomske vrećice. Iako ti pojasevi pružaju dodatni sloj zaštite pacijentima, oni nisu prikladni u svim situacijama kao što su plivanje ili seksualne aktivnosti. Nova generacija pojaseva za stomije služi pacijentima koji redovito obavljaju te ili bilo koje druge naporne aktivnosti. Pojasni remeni razvijeni u posljednjih nekoliko godina imaju tri prednosti koje prvi remeni za u ne pružaju. Prvi je da novi remen za ostomije pokriva cijelu vreću za ostomi. Otprilike 10 inča široka, 25,4 cm nalikuju na rešetku, nevidljiva kolostomska vrećica smanjuje svaku moguću neugodnost koju pacijent može osjetiti nakon što je imao zahvat. Druga, prednost je u tome što novi remeni ne dopuštaju da vlaga dođe do kolostomske vrećice, što je predno za plivače. Ovi pojasevi također čvrsto drže vrećicu za kolostom na mjestu, omogućujući pacijentu da obavlja mnoge fizičke aktivnosti bez straha od ispuštenja otpada iz vreće za ostomi. Prije kupnje remena za zatezanje najbolje je prvo ocijeniti svoje specifične potrebe. Ako netko ne radi mnogo fizičke aktivnosti, kupnja samo manjeg pojasa može biti najbolja opcija. Za one koji se odluče za veći, Vodo nepropusni remen, dobro bi bilo ulagati u manji pojas, a manji pojas za spavanje povećava raspon pokreta i smanjuje nelagodu.